sakupljanje gramofonskih ploča, vinila ili ti jednostavno ploča. Hobi koji je u zadnjih 10 godina ponovno u trendu. Tim hobijem danas se ne bave samo generacije odrasle uz gramofone i pucketanje vinila, već i mladi. Jedan od takvih kolekcionara, koji ujedno i radi u trgovini s rabljenim pločama, je Deni. Biti moj tata je krenuo dakle, s time dok je bio moj godina, imao neki manji dio kolekcije, kad sam bio malo sam kopao po njegovim pločama i tako biti krenula ta neka moja fizička tendencija prema nekom glazbenom mediju. Jel? Bilo mi zanimljivo, ima dakle lijepi omot, staviš ploče na gramofon, te neki ritual me od uvijek od malena privlačio. Ima kad se iglo spustim površinu ploče, ima nekakva ljepota u svemu tome. Jel? A da biste uživali u ovom hobiju, treba izdvojiti i određenu količinu novaca. Cijene samih ploča na tržištu kreću se od 5 do čak par tisuća kuna, ovisno o popularnosti izvođača, vremenu izdanja i rijetkosti. Ističe ponudu u dućanu, baš ima jednu ponudu, ploču ponudu, pardon, koja je oko 3000 kuna. Znači, to je ploča od Azre, krivostrastanje i to je zlatna ploča. Samim time je velike raritet i nema toliko na tržištu i tako negdje kotira njena tržišna cijena. Deni u dućanu s rabljenim pločama radi već 8 godina, a velika potražnja za njima cijeli taj period je, kaže, bila vidljiva. S iznimkom pandemije koronavirusa, kada je prodaja lagano pala. Najveća potražnja je oduvijek, pa tako i dan danas, bila za rock antologijom i alternativnom glazbom. Zeppelin, Stonesi, Beatlesi, Creedence, recimo, to su bendovi koji nikad neće biti prestati biti traženi i će imati neku određenu vrijednost. Vrijednost danas prepoznaju generacije koje nisu odrasle uz te bendove. A što to mlade zapravo privlači kod gramofonskih ploča? Some people want to have their music kind of in their hands when they buy an album from an artist they love. When they have a vinyl, they have like a big cover, and I think that kind of makes a difference for people if they really have their collection and not just their Spotify playlist. A ponekad zanimanje krene i zbog roditelja. Tata, kako to ide, ja nemam pojma to. Jer želi to imati, a to je nekakav stil koji se danas njeguje, znači kod mladih i u vašim godinama, znači isto tako, gdje se želi vratiti unatrag. Oblačenjem, stilom i tako dalje. Tako da su i ploče sastavni dio toga svega. Možda je riječ o nostalgiji za sporijim vremenima. Možda je čar u tome da jednostavno posjeduješ nešto. Jer čovjek ipak na kraju dana lijepo imati fizičku sliku na zidu nego imati samo na mobitelu, barem meni, jel? I lijepo onak imati svoju kolekciju i imati isto tako neku svoj dio sebe u svemu tome. Jer čovjek je sakupljač, jel? Ljudi vole imati rituale, a tako je nekima ispuštanje ploče i stavljanje igle na nju običaj koji ih opušta. A kada ploča jednom prestane svirati, uvijek možete staviti drugu.